Dobar vam večer, poštovani gledatelji. Dobro nam došli u emisiju Naš grad. Proteklih emisija navikli ste da su se naši razgovori uglavnom vodili sa čelnicima jedinica lokalne samouprave, no ovoga puta priču okrećemo malo u drugome smjeru. Govorit ćemo o gradu Našice, a u goste nam je došao čovjek koji živi i radi u Našicama, ali ima i još neke ambicioznije i veće planove od samo ovoga čime se trenutno bavi. Riječ je o specijalistu opće kirurgije i rukovoditelju odjela za kirurgiju u Općoj županijskoj bolnici Našice, dr. Samir Hajbarakat. Dobro večer i dobrodošli. Dobro večer i hvala vam što ste me pozvali. Također dobro večer svim gledateljicama i gledateljima Općke televizije. Naši gledatelji koji su iz Našica jako dobro znaju, pretpostavljam, kada vas vide i čuju vaše ime i prezime o kome je riječ, no s obzirom da nas ne gledaju naravno ljudi samo u Našicama, evo, ja bih vas molila da u nekim kratkim crtama nas malo upoznate sa svojim likom i dijelom, kako se to voli reći. Pa evo, kao što ste rekli, većina Našičana, ja mislim da jako dobro znaju za moje ime i prezime. Ja sam trenutačno rukovoditelj odjela kirurgije, inače sam opći kirurg. Radim već 10 godina sa specijalizacijom. Prije toga sam, znači, od početka zapravo svoje karijere radio u Našičkoj bolnici. Za vrijeme specijalizacije jedino sam bio djelomično u Osijeku, a također i u Vinogradskoj bolnici, znači u Zagrebu. Sve ostalo vrijeme sam ja u Našicama i evo, otac troje djece, oženjen, sretno, tako bi otprilike mogu reći, dosta prisutan u društvenom životu prije sportu, a sad ovisno o tome koliko mi vremena daje, s obzirom da sad sve više i više vidim da zapravo politika uzima poprilično vremena. Da, da vas Našičani znaju da cijene vaš rad, govori i činjenica da ste 2 godine za redom izabrani za najboljeg liječnika u Hrvatskoj, što nije mala stvar. Pa moram reći da sam poprilično ponosan na to, ali uglavnom, mi svi liječnici gledamo se neki način kroz neke druge stvari. Gledamo, znači, po broju operacija, gledamo neke druge kriterije u kojima isto, eto, neću biti sad lažno skroman, isto imam dobre rezultate. Ali ovo je nešto ipak posebno. Imponira vam to kad neko kaže, osim što ste dobar liječnik, vi ste i dobar čovjek. Mm-hmm. I na osnovu toga zapravo i nastaje ta jedna nagrada. To je nagrada koju, znači, dodjeljuju pacijenti. Da. Ne nagrada koju vama dodjeljuje neka akademska četvrt, neki određeni, znači, parametri medicinskog rada, nego vas zapravo ocjenjuju ljudi. Da li ste dostupni? Emocije. Tako je. Srce je inače meni poprilično bitno. Znači, oni vas ocjenjuju na način da vide da li ste vi suradljivi s njima, da li hoćete da dati broj telefona, znači da popodne mogu vas nazvati, da li vas mogu doći kod vas pitati, interesirati. U konačnici, ljude ne možete prevariti. Ljudi osjete da li vi to doživljavate kao jedan posao, sasvim običan posao, ili vi to doživljavate kao poziv. Da. A po mom mišljenju, jako je loše ako neko ulazi u medicinu, pogotovo ako govorimo o kirurškim djelatnostima. Znači, tu je vrlo često pitanje života i smrti. Uh-huh. I on to osjeća kao posao. Ne možete vi, recimo, ne znam, u 4 sata zato što je radno vrijeme završilo, ustati za vrijeme operacije i reći ja sad idem kuć, jer moje radno vrijeme završilo. Prema tome, definitivno da to nije mjesto gdje treba zalutati neko ko u tome traži nekakvu satisfakciju u vidu da je mami i tati kaže eto sad možete biti ponosni na mene što sam kirurg. Mislim da je to posao u kojem itekako treba biti više u usporedbi sa nekakvim pozivima poput svećenika i tako dalje, ali tu morate imati taj osjećaj prema ljudima. Prema tome, kad vam neko od pacijenata, odnosno većina pacijenata vas osjete kao osobu i dodijele vam taj jedan status najliječnika u tom smislu, trebate biti ponosni, a prije svega tu dajem pravo i mojim roditeljima da budu ponosni, jer to je znak da su me dobro i odgojili. Znači, prvo čovjek, onda liječnik. Da, iako u svemu tome sad kad vas slušam, onda trpi dosta i privatni život. Jer ako ćete vi biti na raspolaganju, kako ste rekli, dati svoj broj telefona da vas netko može nazvati i poslije podne, znači da to radno vrijeme je od 0 do 24 i da i to košta. Pa gledajte, definitivno da kad bi gledali vremenskom samo intervalu, onda bi mogli sigurno reći da je to tako. Ali postoji jedan termin koji dosta se na zapadu koristi, a to je quality time. Znači, to je bitan način na koji vi provodite sa svojim djecom. Ako vi sa svojim djecom provodite vrijeme da 4 sata ležite na,
na kauču, na otomanu i gledate televizor, oni pored vas nešto rade, onda to ili na mobitelu, da, točno, onda ili igraju Fortnite, onda to definitivno nije dobro i definitivno da u tom, koliko god vremena da vi imate, zapravo vi niste posvetili svoju pažnju svojoj djeci. Ali ako ste vi aktivni sa svojim djecom, ako vi učestvujete, ako vi zajedno imate vrijeme koje provodite šetajući, razgovarajući, ako vas zanima da li vaše dijete možda ima, da li vaša curica ima, znači dečka, da li vaš sin ima djevojku, da li postoje tu nekakve problemi, gledajte, njima su svi problemi veliki, onda je to ipak nešto što koliko god je kratko, to je onda kvalitetno ispunjeno vrijeme i mislim da su moja djeca za sad zadovoljni. Po svemu sudeći, još uvijek mi se raduju kad me vide. Da, koliko je teško, a moramo svi to raditi, ostaviti posao sa strane, ne misliti na ono što je iza vas, posebice, ne znam, evo, recimo u vašem poslu, u vašem pozivu, ako je bila u pitanju nekakva teška operacija, ako se nije baš sigurno u ishod po život pacijenta, koliko je teško odlijepiti se od toga i reći aha, ja sam sad došao kući? Moram tu priznati da sam imao dobro mentorstvo. Jasno da nas zapravo juče od početka taj jedan način da mi zapravo doslovno živimo jedan život u bolnici, a drugi život izvan. Moj tata je isto bio liječnik, on je bio internista isto u našoj bolnici. S druge strane, imao sam mentora, kirurga doktora Lolića, doktora Nikšića. To su bili ljudi koji su me itekako puno toga učili, su imali to jedno ratno iskustvo koje je zapravo bilo poprilično teško. Da. Ako se sjećate, u to vrijeme je naš se zapravo bio taj ešalon gdje su dolazili svi ti pacijenti, tako da su oni danonoćno radili, doslovno u nekim trenucima spavali naslonjeni na vrata. To je notorna činjenica. Mi ne živimo sad u takvim uvjetima, ali takve stvari su zaista postojale. Tako da su oni mene uvijek pokušali naučiti da taj dio, taj simbol vrata bolnice zapravo je simbol u kojem ti kad dolaziš na posao, poput vješalice, objesiš svoj privatni život i tada preuzimaš odgovornost liječnika, a kada izlaziš van, objesiš ove probleme i izlaziš van. Moram priznat da ipak ne može to tako biti. Da, nismo roboti. I jednostavno nismo roboti, ali u mnogo čemu ipak može se to spojiti na način da taj posao koji imate nekako si odradite to u nekim okvirima svojih mogućnosti, a i da kad dođete kuć nakon što ste posvetili jedno vrijeme pažnju, ipak sjetite se, uzmete telefon. Moram vam priznati, desi se nekada i u 2 ujutro nazovem i pitam da li je sve u redu sa pacijentom. To je jasna stvar. To je takav posao. Baš sam sad htjela reći, to je vjerojatno nešto što čovjek treba ukalkulirati kada jednog dana bira ono čime će se baviti u životu. Koliko je za jednog kirurga bitna ustanova u kojoj radi, kada govorimo, evo recimo, u Hrvatskoj, nećemo sad širiti priču na čitav svijet, pružaju li manje bolnice, kakva je recimo opća županijska bolnica u Našicu, jednake uvjete i vama kao liječniku da možete dovoljno rasti, educirati se kao i neke veće bolničke ustanove? Pa gledajte, rad u malim ustanovama je u pravilu, često kažu kao da je to rad u rudniku. Dakle, tu je mnogo čemu zapravo vi radite itekako intenzivno, dok je ipak rad na klinikama djelomično i naravno rad koji je vezan za ustanovu, ali je jednostavno jedna edukacija koja postoji unutar te klinike. Dakle, klinike se dosta oslanjaju, ako ćemo biti iskreni, na nekakva sveučilišta, ali istodobno i opis posla njihov i naš nije isti. Dakle, ne trebamo imati zabludu u Našoj. To je ono čemu sam mnogo puta ispomenuo i pričao do sad kad su me pitali. U Hrvatskoj manjka strategije razvoja zdravstva. Što se tiče odlaska u malu bolnicu, svako ko dolazi u malu bolnicu otprilike zna šta ima i šta gubi s tim. A svako ko ide u veliku bolnicu također zna šta ima i šta gubi s tim. Prema tome, sa razvijanjem nekakve strategije zdravstva, to bi se omogućilo da počnemo konačno govoriti o onome što zapravo naši pacijenti zaslužuju, a to je izvrsnost. Ako sam ja opći kirurg u našoj bolnici, postoji li potrebe da ja radim nekakve specifične zahvate, recimo poput karcinoma, koji su malo složeniji? Ili zašto bi ja uzimao te karcinome i radio neke vrste, znači, karcinoma, ako pored sebe imam kliniku koju možda i tekako treba
i više karcinoma kako bi se specijalizirali. To je ta priča o kojoj mi zapravo trebamo govoriti u Hrvatskoj, u razvoju strategije. Gdje mi vidimo Hrvatsku glede zdravstva za nekih 10 godina. Ako bi mi napravili upravo to da manje bolnice rade ono što i trebaju raditi, 70% svih operacija svom zapravo otpadaju na operaciju žuči, znači žučnih kamenaca, i na operaciju bruhova, kila. Prema tome, ako je to takva situacija, a mi tako otprilike omjer između klinika i manjih bolnica imamo, onda idemo se dogovoriti. Idemo mi raditi te operacije, idemo raditi određene specifične operacije, idemo na tečajeve, idemo van, idemo pogledati, pokupiti svo znanje svijeta i dat neko znanje, ali mi nešto imamo i za dat. Mi često Naravno. Zaboravljamo da Hrvatska itekako puno toga u drugim sferama društva ima zadati. Da. Ima zadati i u konačnici Andrija Štampar je primjer toga. To je pogotovo sada aktualno vezano uz COVID. Prema tome, idemo specijalizirati te ustanove, idemo raditi to da ne radi svaka bolnica sve. Prema tome, vaše pitanje je jako dobro i čudim se kako da dugo vremena niko ne postavlja to pitanje u samom tom ministarstvu zdravstva. Zašto mi ne bi konačno počeli raditi na toj kategoriji izvrsnosti? Jer mi imamo dobar kadar, imamo educirane ljude, imamo dovoljno ustanova i mislim da nema potrebe na ovo svaštarenje i sve ono ostale stvari koje su zapravo ipak dio nekakvog prošlog vremena. Da. Govorili ste malo prije o 90-ima, o činjenici da je Našička bolnica isto bila ratna bolnica. Odnedavna se našla ponovno u jednoj, pa možemo slobodno reći, sličnoj situaciji, u situaciji u kakvoj nikad prije toga nije bila. Našička bolnica uz Osječki KBC postala je i COVID ustanova. Koliko je to utjecalo rad ostali? Mi smo znači, od 11. mjeseca zapravo odluku ministarstva postali druga COVID bolnica u Hrvatskoj. Da su se stvari promijenile, jasno da su se promijenile, djelatnici su se preraspodijelili, bolnica je počela funkcionirati na način da je zapravo više od, pa mogu reći 3/4, pa i više bolnice zapravo bila potreba osigurati mjesta, odnosno krevete za COVID pacijente. Na neki način mislim da je ta odluka bila dobra u dogovoru sa županijom, jer te pacijente neko primiti mora. Da. I bolje je sigurno da budu u jednoj bolnici nego da budu po arenama ili po koje kakvim šatorima, jer to naši građani definitivno nisu zaslužili. Prema tome, dolazak tih COVID pacijenata je promijenio automatski smještajne kapacitete, mogućnost obavljanja svakodnevnih rutinskih operacija se smanjio. Također je počeo veći oprez prilikom pristupa takvim pacijentima. S druge strane, mi smo nastavili raditi sve to, ali je situacija poprilično bila teška. Druga stvar, bilo je veliko oboljenje među zdravstvenim radnicima, koje je bilo i povezano sa zapravo općim stanjem u društvu. I sve je to zapravo utjecalo na to da je općenito rad u bolnici bio otežan. Zamislite sad u jednom trenutku od bolnica koja ima 400 i nešto djelatnika, 90 ljudi završi u samoizolaciji ili oboli od COVID-a. Vi morate ostalo preraspodijeliti. Pacijenti COVID su poprilično zahtjevni, jer traže, znači, doslovce na svaki krevet dva djelatnika. Jer vam jedan djelatnik mora biti obučen, drugi se mora skinuti, pa pripreme, pa sve. Operacije samo COVID pacijenata, priprema vam recimo traje duplo duže, a čak možda i više nego priprema za operaciju pacijenta koji nije COVID. Tako da su se stvari itekako promijenile. Kada govorimo o vašim iskustvima i kroz čitavu sad tu prizmu, koliko bi trebalo vremena sad recimo da uskoro pandemija završi, da priča sa cjepivima krene napokon u smjeru kako je planirano, da se sustignu zaostaci koji definitivno ima. Evo, i kroz program operacija, i sami ste sada rekli, nije se sve moglo odvijati onako kako je zacrtano. Koliko će u stvari ljudi koji nemaju veze sa COVID-om trpiti zbog COVID-a, a čekaju na operacije? Gledajte, to se već sada vidi. Znači, mi smo sada nekako zadnja dva mjeseca ušli jedan modus ipak smanjenog djelovanja, odnosno smanjio se broj COVID pacijenata, tako da smo mi ponovo obrnuli sad situaciju. Sada je manje od 1/4 pacijenata zapravo COVID pacijenti, a ostalo smo počeli ubrzano u južurbanu raditi šta? U biti radimo za ostatke koje postoje od ranije. Operirati neku operaciju koju ste trebali operirati u trećem mjesecu,
ako ona dolazi sada, već vam je jasno. To je godinu dana i ta više operacija nije tako jednostavna. Plus toga da normalni preventivni programi koji su išli bili za karcinom dojke, mm-hmm, karcinom debelog crijeva su se smanjili. Treća stvar, pacijenti su se prestali odazivati takvim programima jer je ušao strah u njih. I taj strah je zapravo doveo do toga da zbog brige za COVID oni su zapravo zapustili ostale bolesti. I dalje najveća smrtnost zapravo kardiovaskularne bolesti, više karcinoma. Mislim, to su i dalje primarne stvari, ali COVID je ipak potencijalna opasnost koju sad možemo reći da itekako poharala hrvatsko društvo. Znači, ne trpi ovdje samo zdravstveni sustav. U ovom jednoj kompleksnoj situaciji zapravo trpi cijelo jedno društvo. Vi imate i materijalne probleme, znači javljaju se problemi ekonomski. Jer sve te krize zapravo, kao i španjolska gripa, vam se zapravo vuku kroz tri vrste kriza. Prva vam je ta kriza koja vam je zdravstvena. Mm-hmm. To je znači ona elementarna stvar koja je pokrenula krizu. Ona veća kriza koja zapravo ostaje kad se isanira ova zdravstvena kriza vam je zapravo ekonomska. Da. A najveća kriza koja ostaje je psihološka i socijalna, a ta vam ostaje poprilično duže i neke stvari se nepovratno promjene. E sad, kad ste pitali točno do kad bi ta kriza bila, vidite, Andrija Štampar je osnivač preventivne medicine. Zbog toga je bio i prvi predsjednik Svjetske zdravstvene organizacije. To je jedan od naših najboljih izvoznih proizvoda umova koji smo imali. Možemo reći da u zdravstvenom dijelu on je Tesla. Ono što je Tesla za tehnički, on je bio to definitivno u zdravstvenom dijelu, tako da to je još jedan od naših izvoznih proizvoda. Što se tiče njega, on je poprilično jasan da je ta preventivna medicina zapravo najvažnija. Jedna od prevencija i mjera prevencije vam je cijepljenje. Ako ćete procijepiti u nekom periodu, znači ne može to biti u produženom periodu, u 6 mjeseci, ako uspijete procijepiti više od 60%, zapravo 70% stanovništva, vi ste zapravo možete reći da ste vi riješili problem epidemije. Odnosno pandemije ako bi gledali na nekakvom svjetskom nivou. S obzirom da vi nećemo moći osigurati taj broj cjepiva, s obzirom da se nekako zapustila edukacija o važnosti cjepiva, a s obzirom da se sad i nalaze određeni problemi sa nekakvim cjepivima, nastaje strah, ljudi se počinju ponovo bojati cijepljenja i mi situaciju tu postići ne možemo da u 6 mjeseci, dakle da do nekog 6. mjeseca procijepimo. Imaćemo vjerojatno ponovo situaciju da u nekom 6. mjesecu će se situacija malo izbalansirati dolaskom toplijeg vremena, da će se taj COVID malo... Dolaskom izbora. Dolaskom izbora možemo samo pokvariti tu situaciju, ako sad govorim kao liječnik, ali bojim se da bi opet jesen mogla biti određeni val. Novi val. Da. Ako ne i ranije. Da, procijepljenost, nažalost, rekli ste evo i sami, ne ovisi isključivo o dolasku cjepiva, ovisi i o političkoj situaciji na onoj svjetskoj razini, čemu svjedočimo ovih dana po pitanju nekih cjepiva, ali isto tako ovisi o toj edukaciji, o ljudima koji su se, čini se doslovno, podijelili na one koji su za cjepivo i onaj takozvani antivakserski pokret koji je nekako postao puno jači ili, da se grubo izrazim, lajaviji nego ovih koji su se spremni cijepiti. Koliko tu se može utjecati na ljude? Tu vam je uvijek ista situacija. Dakle, ako pogledate jednog prosječnog znanstvenika, to je znači čovjek koji sjedi u nekakvom laboratoriju, radi, sprema se ili bilo u kojoj sad kategoriji, kad gledate neko ko stvara cijepivo, dakle taj čovjek mora itekako puno vremena provesti u svom laboratoriju. Nije toliko za laptopom, nije toliko prisutan u društvenim mrežama. A s druge strane imate jednu zanimljivu sliku zapravo ovog prosječnog antivakcinera koji zapravo to je takva slika, na toaletnom WC-u čita novosti i pokušava iz toga naći nekakvu teoriju zavjere. Naravno, tu treba biti objektivno i uzeti sa više strana taj problem. Problem je nastao zapravo kao i uvijek u komunikaciji. Onaj dio koji treba iskomunicirati nije dobro odradio. Mislim da nismo dovoljno educirali ljude s jedne strane. S druge strane, sve ovo što se događa u društvu, sve ove, pa mogu reći i lopovluk, znači i u političkom smislu, sve ovo nepovjerenje prema sudovima, prema općenito institucijama,
stvara nešto što je kod čovjeka u potpunosti jasno i prihvatljivo, a to je da više ne vjeruje u sustav. Da. Kad vi ne vjerujete više u sustav, jasno je da je to onda plodno tlo za bilo koje teorije zavjere, ali isto je plodno tlo za, u ovom slučaju, znači nastanak tih antivakcinera. Jer tu isto postoje dvije skupine. Postoji ona skupina koja širi laži namjerno i svjesno zbog da. Nekog razloga ili imaju u tome nekako svoju priču ili jednostavno vole doći u centar pozornosti. Da. A s druge strane zapravo imate i one ljude koji vrlo lako se povedu zatim, jer zaista u sustav se više ne vjeruje. Da. Saznali smo sad evo kroz ovih 20 minuta dosta o vama kao o liječniku, o nekim vašim pogledima i na zdravstveni sustav i na život općenito i kroz onu prizmu povjerenja ljudi u to što radite kroz nagradu koju ste dobili. Moramo se ne zapitati otkud ta želja sada za okretanjem smjera, odnosno uključivanjem u život i politike. Gledajte, kao i svaki intelektualac, itekako čovjek mora biti svjestan okruženja gdje živi. Činjenica je da je politika zapravo također jedna vrsta strasti. Znači, kao i kirurgija, vi zapravo i politiku trebate osjetiti kao jednu vrstu strasti. Za mene upravo to je. Znači, ja duže vremena već djelujem u nekakvom političkom spektru. Međutim, odluka za kandidaturu za gradonačelnik je ipak nešto malo jače od politike, ali to je jedna obaveza. Obaveza vas upravo mah uplaši. Znači, ono to razmišljate, znači to je još jedna dodatna obaveza koju vi imate. Ali s druge strane, to vam je i dužnost. Baš kao što volite liječiti ljude i to vas čini sretnim. Znači, neki ljudi su jednostavno stvoreni, ja to kažem, rođeni da bi pomagali ljudima. Kao što sam dobio taj poziv za medicinu, znači ja od samih početaka sam želio biti liječnik i čak mi najviše od svega i privlačila ta kirurgija. Možda moj otac nije sretan, on bi možda više volio da sam bio internista i da sam naslijedio njegov. Tako vam je i ovo na neki način jedan poziv i vi zapravo shvaćate da možete pomoći društvu, da imate ideju, da imate način koji možete ostvariti nešto da pomognete drugim ljudima. Jasno, prije toga sam donio tu odluku zajedno sa svojom obitelji. Sjeo dobro, razmislio o tome koliko će mi to uzeti vremena, koliko ću zapravo izgubiti ovog puta i onoga quality time. Da. Ali je jednostavno to, ta strast i želja i prepoznata u mojoj obitelji koja je jednostavno rekla ok, to je tvoja odluka, idi, ali znaj da će biti teško. Teško je u današnje doba, pogotovo ako idete iz prizme nekoga koji nije, ajmo reći, trenutačno u toj vladajućoj stranci, jer ljudi se boje. Boje se radnih mjesta. Došli smo ponovo u jednu situaciju koja je bila slična prije 90-ih kada su se ljudi počeli bojati iznositi javno istine u kojem ljudi vide, zapravo vide da nešto ne valja, ali se boje u kojem zapravo ljudi su zaboravili da je za posao ipak bila najvažnija ono što su imali u glavi, znači što su kroz svoje školovanje dobili. Zaboravili su na to da su ti roditelji izdvajali od sebe da bi oni mogli završiti tu školu i sve je postalo na neki način, pogotovo tu kod nas u Slavoniji, stvar da li imate pravu iskaznicu ili nemate pravu iskaznicu. U tom slučaju sužavam se izbor zapravo opće onih ljudi koji mogu nešto reći slobodno i koji mogu zapravo nastupati na način da se ne boje. S obzirom da je liječnički kadar deficitaran, znači ne želim tu reći da i drugi nemaju hrabrosti, ali jednostavno neću reći da sam tu nekakav veliki heroj zbog deficitarnosti kadra. Ja imam pravo reći ono što mislim, a bez nekakvog većeg straha. Koliko ste upoznati sa funkcioniranjem gradske uprave, sa ovlastima gradonačelnika? Pitam to jer evo, posljednjih dana već polako se zahuktava ta kampanja. Imali smo prilike gledati i neka sučeljavanja na razno raznim televizijama gdje se pokazalo da, nažalost, dobar dio kandidata, ne pojedinci, nego dobar dio kandidata uopće ne zna što kao gradonačelnik može, a što ne može. Znači, ovako, ja sam bio već jednom gradski vijećnik, tako da ja kao gradski vijećnik već tada kad je došao zakon biranja direktnog, znači izvršne vlasti, odnosno gradonačelnika do gradonačelnika, i kao gradski vijećnik sam itekako bio upoznat s tim šta je to zapravo u ovlastima gradonačelnika, pa čak i sa dolaskom tog takozvanog lex šerifa, a šta je zapravo u ovlastima gradskog vijeća, tako da itekako dobro poznajem tu materiju i baš zbog toga što poznajem tu materiju zapravo shvaćam da najviše toga možete napraviti kao gradonačelnik. Znači, meni bi bilo možda i lakše u smislu kada bi ja mogao biti samo gradski vijećnik, pa sada neko neka bude drugi gradonačelnik, pa ću ja njemu pripomoći, ali u pravilu vam situacija je takva baš kao i u operacijskoj sali. Da. Najviše ipak ovisi o onome ko
koji je operater. Znači, to je onaj što je glavni, naravno, uz jedan tim ljudi. Tako, otprilike, ovo morate shvatiti. Gradonačelnik je zapravo taj glavni operativac, glavni čovjek koji je nositelj ideja i onaj koji zapravo pokreće, ali i odgovara za sve. Vaš slogan je srcem do promjena. Rekli ste da vam je u životu srce poprilično bitno. Pa dobro, osim što sam liječnik, ali zaista srce i je bitno. Ako ćemo biti iskreni, razum, odnosno to mi tako često zapravo laički kažemo srca, duša, znači s druge strane razum. Razum je stvari zaštite. Znači razum je onaj koji vam govori nešto što je racionalno, ali istodobno vas i štiti. Srce je s druge strane ono što zapravo daje tu jedan osjećaj poleta. Znači srce je ono što srcem se zapravo radi. I ako ćemo biti iskreni, dobro, doduše ja sam još od one generacije kojima je Mali princ jako puno značio, pa se sjećate one rečenice čovjek samo srce dobro vidi, jer bitno je očima nevidljivo. Ako se sjetimo samo pa i stvaranje Hrvatske. Da. Kad krenemo od samog toga, pa zamislite, mi smo svi znači u srcu svom željeli slobodnu Hrvatsku. Željeli smo je možda po nekakvim drugčijim uvjetima. Nismo sigurno željeli zamijeniti liberalni više jednostranički sustav sa autokratskim više stranačkim sustavom. To definitivno nismo htjeli. Nismo htjeli ponovo da moramo imati partijske knjižice, da ponovo moramo na jedan takav nedemokratski način živjeti, sužavati. To sigurno nismo željeli, ali smo željeli slobodnu Hrvatsku. Željeli smo Hrvatsku u kojem ćemo moći biti ono što jesmo. Uostalom, željeli smo ono što su naši željeli godinama i prije i u drugim državama, koje su postale ne samo u Jugoslaviji. I sad vi dolazite u tom trenutku i vama neko kaže da ćete morati se boriti da bi izborili to. Da. I trebate se boriti protiv treće vojske Europe. Mm. Znači protiv tolikog tona čelika još vas razoružaju teritorijalna obrana prije toga. Prema tome, jedino ste srcem mogli dobiti to u Hrvatsku. I to je istina. Naši branitelji su srcem ostvarili san da Hrvatska postane slobodna. I šta se događa nakon toga? Stvaramo slobodnu državu, ali nemamo društva. I to je činjenica. Pogotovo kod nas ovdje u Slavoniji i Baranji se to može vidjeti. Mi smo malo toga izgradili. Mi smo većinu svoje zapravo sustava stvorili, što smo stvorili prije, mi smo ga izgubili. Imamo zatvorene tvornice. Nigdje ne iseljava toliko ljudi kao što iseljava iz Slavonije i Baranje. Nigdje situacija nije tako loša i nigdje strah ne postoji veći nego što postoji u Slavoniji i Baranji. Dakle, tu gdje smo najviše patili i gdje smo najviše dali za tu slobodu Hrvatske, mi tu ponovo imamo vraćanje jednostranačkog sustava, ponovo imamo vraćanje jednoumlja i svega onog loše. Nemamo ideja, mi se ne pokrećemo. Mi smo stali u mjestu i uopće se ne pokrećemo. Iz mog kraja, kad bi ja pričao samo što je pozatvarano, ja ne znam di bi stao, a u Osijeku isto bi mogli govoriti. Da. Znači, kod nas je Dik Đuženovac nestao, kod nas su Zvijezda. Znači, imate niz tvornica koje su nestale, a nismo se snašli u nečem novom. Samo ću navesti tu jedan primjer. Primjerice Sisak. Kad bi pitali ljude prije 90-ih o Sisku, onda bi vam svi ljudi pričali o tome da Sisak imao metalurgiju, da je imao petrokemiju i tako. A Sisak sad ima sasvim jednu drugu priču. Znači, u Sisku sad imate prvu školu za gejmere, jer su oni shvatili da je to jednostavna industrija koja donosi novac. Da. Imate školu za gejmere, imate otvaranje viših škola. Znači, imate situaciju da su se oni jednostavno odlučili na nove uvjete adaptirati i na takav način ponovo privući građane, odnosno one da ostanu i dovesti nove građane. I Slavonija to nije. Mi još uvijek pričamo o stvarima od prije, a nismo se snašli, nismo dovoljno poduzeli da bi napravili neki iskorak, a da bi vratili te ljude. Istodobno, ako ćemo gledati, imate i drugu jednu stvar koja još pogotovo zapravo potpunjuje tu sliku jedne ne znam kako bi to rekao, ali jednostavno jednog nepravilnog rada, ne mogu reći nerada, ali jednog nepravilnog rada na polju želje razvoja zapravo našeg kraja. Od lokala zapravo se kreće. Jel? Od lokala sve kreće. Znači, vi imate najviše saborskih zastupnika iz pet slavonskih županija. Znači, iz pet slavonskih županija. Koliko su oni napravili to u svim ovih godinama, neovisno o tome kojoj političkoj stranci pripadaju, koliko su oni toga napravili da bi zaštitili nekakav interes. Pa valjda su mogli navesti neki pet strateških točaka za koje su se mogli zalagati svi saborski zastupnici koji dolaze iz Slavonije i Baranje. Primjer toga vam je Zadar. U Zadru su određene stvari se
neovisno tome da li je bila vlast SDP-a ili HDZ-a, su se provodili jer su bile dobre za Zadar. I tu su vam svi iz Zadra djelovali kao jedan. Znači, kod nas je to nedostajalo. Da. Kad govorimo o lokalnom, što mislite da su oni neki osnovni problemi baš u Našicama? Pa to je definitivno iseljavanje. Dakle, u Našicama iseljavanje, a odraz zapravo tog iseljavanja je zapravo to što ljudi ne mogu naći posao ili jednostavno posao. Mislim da Našice nije do sada imalo viziju. Nekako sa odlaskom još profesora Gadlika kao zadnjeg gradonačelnika koji je itekako njegovao liberalizam i demokraciju, mi smo jednostavno izgubili viziju. Vizija se kod nas vela na to da se radi povećanje broja baze jedne političke stranke. Znači, baza članstva jedne političke stranke. I to je samo bilo bitno. Jel imamo sad 1000, jel imamo 1500? Donesi papirić sa 10 novih. Znači, samo se o tome razmišljalo i sve je bilo zapravo okrenuto prema tome. Mi imamo gospodarsku zonu koja je bila prazna do unazad par godina kad se nešto počela puniti. Jer se prvenstveno gledalo da li mi imamo dovoljno članova naše stranke da bi mogli negdje ići raditi. To je jednopartijski sustav. Da. Znači, mi smo ostali na jednopartijskom sustavu. Mi nismo krenuli u iskorak prema Evropskoj uniji. Zato sam ja izradio tu strategiju. Već godinu dana i nešto sam analizirao sve probleme koje postoje u Našicama. Kao kad se pripremamo za operaciju, na isti način sam postupio ovdje. Točno skupljao podatke, akumulirao, vidio gdje se nastaju zapravo problemi i vidio gdje postoje rješenje. Rješenje sam naravno našao u Europi. Uh-huh. Europa ima program, znači Europa 2020, na kojoj se temelji zapravo strategija razvoja na novim idejama, znači na održivom, pametnom razvoju. I na temelju toga sam zapravo napravio svoju strategiju razvoja grada Našica, koja nije zapravo za 4 godine, jer strategije na 4 godine se ne priznaju. Nijednoj struci strategija, ako govorite 4 godine, to ne postoji. Znači, strategija je realno na 2 mandata, odnosno minimalno 8 godina, ali to je strategija koja će, gdje ću ja zapravo, šta je strategija? Strategija je vizija i ostvarenje vizija, znajući sve o što imate i ono što nemate. Znači, svoj plus i minus. Znači, strategija je zapravo de facto ona moja vizija koju ja vidim, di moj grad i kako moj grad treba izgledati za 8 godina. A ja ga tu definitivno ne vidim kao grad koji će se iseljavati, nego vidim grad koji će preokrenuti taj dio i početi se zapravo baviti sa problemom možda manjka stanova u gradu Našice. Da, ajmo se malo pozabaviti evo upravo ovim dijelom, znači kad maknemo ovu priču vezanu uz popunjavanje stranačkih kadrova, što kada je u pitanju samo upravljanje gradom vidite kao najveće probleme, zbog čega prema vašem mišljenju Našice stagniraju? Pa to je taj, znači manjak vizije. Gledajte, mi umjesto da se bavimo sa otvaranjem poduzetničkih inkubatora, umjesto da se bavimo upravo tim smjernicama koje postoje u Europskoj uniji, mi smo radili sve suprotno. Znači, ta strategija je vrlo jednostavna stvar. Imate školstvo. Školstvo, kao što smo naveli na primjeru Siska, morate prilagoditi to školstvo trenutačnim poslovnim potrebama. Stvorite viziju i recite, grad Našice će se razvijati u svom poduzetničkom sustavu, da će biti drvna industrija, da će biti građevinska, to imamo. Da. Prilagodimo školu tome. Čemu raditi, držati školu, tekstilnu školu u Našicama, ako vi više nemate ni jednu tekstilnu industriju? Dakle, prilagodimo se i nekim novim područjima. Idemo vidjeti, idemo ući u taj gamerski sustav, idemo i taj IT sektor ući. Idemo sa školom i sa poduzetnicama dogovoriti šta to možemo napraviti da bi napredovali. S druge strane, tu kad počnete ulaziti u taj sustav Europe, tog pametnog i održivog razvoja, onda vidite da vam se otvaraju onda i druga priča. Dakle, vi imate mogućnost da otvorite i na neki način i više školstvo. Znači, zašto ne bi imali, ne moramo imati fakultet, jasna stvar, ali zašto ne bi imali veleučilište? Veleučilišta u današnje doba ima Orahovica, ima znači, i drugi manji gradovi. Idemo i to uvezati u tu priču da na taj način napravimo i te turizam. Idemo podići kvalitetu života. Idemo u turizmu pomoći. Ja ne znam koliko vi znate, ali Našice je već godinama bio najljepši mali grad. Do te mjere da više nismo se mogli čak ni prijavljivati na to. Šta smo mi to napravili da bi ostvarili ste tu kroz turizam? Dakle, imali smo prelijepo uređen centar na temelju kojeg smo mogli razviti grad. Jedna od tada mojih prijedloga kad sam bio vijećnik da se stavi panel
u kojem bi pomogli ljudima koji dođu u Našice, ako ih zanima lovstvo, da stavimo na tom jednom panelu, digitalnom panelu, mogućnost da dođu u kontakt sa svim lovačkim društvima, da dođu u kontakt sa svom gastronomskom ponudom, da dođu u kontakt sa svim kulturnim, sportskim zbivanjima i da na neki način zadržimo tog čovjeka da ostane. Ili da barem ponese kući nekakvu spomen na taj grad zbog čega će ponovno doći. Ne, kod nas se u Našicama umjesto mog prijedloga stavila česma. Razumijete? Mislim, panele imate svugdje, na zapadu imate panele. Znači, ako ćete ući u Sloveniju, zapravo ne morate više ni u Sloveniju. Uđete samo u ovaj hrvatski zapadnu zonu, svugdje ćete imati panele, ali je to normalna stvar. Vi pomažete time svojim građanima, gospodarstvenicima, obrtnicima, pomažete da oni dođu do izražaja. Ako ćete na istok, onda tamo u području oko Turske, tamo imate česmu. Mi smo, znači, odlučili se tada u toj viziji da radimo česme. Ja se s tim ne slažem. Prema tome, možemo se i turistički razviti, ali mi ponovo smo ulupali neče centar grada. Ne znam koliko to znate, mi smo ponovo srušili taj centar grada i ponovo radimo taj centar grada koji će biti ljepši. Da budemo jasni, ja nemam ništa protiv gradnje, nečega da bude ljepše, ali dajte mi viziju. Ako to radimo, zbog čega to radimo? Da. Ako radimo ponovo novi centar, zbog čega ga radimo? Koliko ćemo imati turista? Koliko ćemo privući? Na koji način ćemo privući te turiste ili gospodarstvenike ili... Uvijek vam pali vizija. Ako nešto radite samo zbog toga što su lokalni izbori i da bi pokazali da ste nešto radili, onda vam je sasvim sigurno vaša filozofija nema nikakve veze sa filozofijom Evropske unije, ima veze sa Jugoslavijom. Ali Jugoslavija je iza nas. Da. Hvala Bogu, barem mislim. Dobro, osim razvoja školstva, iako mi se čini nekako kroz našu perspektivu da je danas jednostavnije otvoriti veleučilište nego mijenjati nešto u osnovnom i srednjem školstvu, jer tu su već još neke druge institucije uključene, što je ono na što planirate staviti težište? Često ljudi znaju govoriti nezaposlenost i gradonačelnik bi trebao poraditi na tome. Gradonačelnik naravno ne može otvarati tvornice, ali postoje drugi... Upravo to. Znači, vi kao gradonačelnik zaboravite priču i svako vam laže kogod vam kaže da će vam otvarati nova radna mjesta. Vi možete stvoriti uvjete radi otvaranja novih radnih mjesta. Dakle, vi možete dati za kunu uz plaćanje određenih komunalnih doprinosa. Vi možete plaćati, znači, na takav način privući da vam dođu investitori u vašu industrijsku zonu. Što se tiče poduzetničkih inkubatora, oni su pogotovo zanimljiva stvar zato što se oni vežu za ovu edukaciju. Dakle, vama srednju školu završava netko ko dobiva koji, ako ste ga pravilno uspjeli, može već na kraju, u četvrtom razredu srednje škole, dobiti ponudu za posao. Ako ga stavite u taj start-up poduzetnički inkubator, šansa je za njegov uspjeh sa dobrom strategijom i vizijom razvijenom, znači u suradnji sa svim ovim faktorima koje sam naveo, vam je 87%. 87% da će njegova firma iz tog prvotnog start-upa i poduzetničkog izaći da će biti u potpunosti zdrava. Dakle, definitivno poduzetnički inkubatori. Veleučilišta sam već naveo, ali nije grad samo i to. Znači, vi morate potaknuti još neke druge stvari. Recimo, dom umirovljenika. Našice već zadnjih 15 godina na letku jedne stranke vidim izgradnju doma umirovljenika kao sigurnu ponudu. Ako vam neko 15 godina već izgrađuje dom umirovljenika, a nije ga izgradio, onda znači da taj čovjek ne može imati vjerodostojnost. Da. Za početak, ko ne može biti vjerodostojan? Možda neko može imati kreaticu vjerodostojnosti negdje drugdje, ali ti ljudi ne mogu biti vjerodostojni, bez obzira kakvu markicu imali, nebitno. Što se tiče vrtića, želite zadržati mlade ljude ovdje, nemate kapaciteta. Dobro, moram pohvaliti da su se sad kapaciteti proširili otvaranjem vrtića u Jelisavcu. Ali da li je sva naša demografske mjere se treba orijentirati na davanju onih 1000-1500 kuna po porodu djeteta? Mislim, ja kao otac troje djece ću vam reći to je presmiješno. Valjda bi trebali razmišljati o tome kako pomoći mladim obiteljima koje rade. Znači, koje rade. Vama je problem vrtića možda u plaćanju. Ako imate dovoljan broj, definitivno da, ako ništa drugo, onaj predškolski vrtić bi trebao biti besplatan. Mi morate uvoditi i kroz nekih 8-10 godina razmišljati o tome da vam svi vrtići budu besplatni. Primjer toga je Belišće. Belišće ima besplatne vrtiće. I to je zapravo najbolja demografska mjera, puno bolja od onih 1000-1500 kuna koje vi dobijete za vrijeme poroda. Znači, ostalo, druga stvar, trebate gledati u školstvu. Lokalna zajednica je ta koja određuje takozvani produženi dnevni boravak u školama.
U Našicama ga nema. Nema ga zbog manjka prostorija, zbog ovoga, zbog... Nebitno je. Nemoguće da se to ne može ostvariti. Produženim boravkom vi dajete djeci dodatnu edukaciju, a roditeljima omogućujete da rade. To je prvenstveno mjera koja najviše pomaže ženama. Jer još uvijek u našem društvu, koliko god se mi trudimo i borimo, još uvijek je dosta veliki teret za obitelj nosi zapravo žena. A mi želimo žene koje rade. Ako ne i člačete. da, dobro, možemo tako. Mi želimo da te žene rade, da one idu. Pa ja sam otac kćeri. Pa ja moram razmišljati i o tome danas sutra. Moja kćerka je 14 godina. U ta dva mandata, ako ga budem imao, pa ona će biti sretna ako je tata omogućio i njoj i cijelom njezinoj zapravo mladosti koja sad trenutačno postoji. O njima trebamo razmišljati da im omogućimo jedan bolji svijet u koji će se vratiti. Jer ako im to ne omogućimo, neće nam se vratiti sa fakulteta. Ostaće tamo gdje je bolje. O tome se radi. Nadalje, izgradnja multikulturalnog centra. Mi bi trebali imati jedan centar u kojem ćemo moći okupiti sve udruge za invalide. Znači, mnoštvo ljudi ima u Našicama koji su puni entuzijazma, volontera, ljudi koji zaista imaju i tekako velike ideje i vizije koje daju besplatno. Skupimo ih na jedan prostor. Neka budu tamo, neka radi, neka taj jedan kreativni dio grada nastavi se dalje na tu tradiciju. Mislim, mi smo grad koji je mali. Ali grad, nemojmo zaboraviti, jedini grad koji je dao dva bana, a nemamo Pejačevićev trg. Znači, jedina dva grada koji imaju pravo na Pejačevićev trg je zapravo Virovitica i Našica. Našička loza je dala dva, ali političkom odlukom je Pejačevićev trg pretvoren u Tuđmanov trg. Da budemo jasni, moje osobno stajalište je da Tuđman kao otac moderne Hrvatske države sigurno ima pravo da ima trg u svakom gradu. Ali trebamo li zbog jednog dijela povijesti, zaboraviti na onaj drugi dio povijesti i onemogućiti nešto što je bitno i za turizam, ali i za jedan kulturni odraz zapravo grada Našice. Da, čisto da su vam Virovitica, da vam je Virovitica dosta preotela, recimo to tako, Pejačeviće i baštinu Pejačevića, puno bolje iskoristila. A Loza je Našička zapravo bila ona koja je osnovna i glavna. Pa to je ta priča o kojoj ja govorim. Ja zapravo, evo, ovo je jako zanimljiv primjer. Mi kad govorimo o Virovitici i Našicama, mi govorimo zapravo o istoj stranci. Znači, govorimo o istoj stranci, ali nisu isti rezultati. Pa rezultati su bitni. Mijenjamo onda ekipu i stvorimo nekakve rezultate. Da. Dobro, spominjete ekipu, imate strategiju, teško da ju planirate sami provoditi. Pretpostavljam da imate i nekakav tim ljudi koji su spremni stati uz vas i pomoći vam sve ovo provesti u djelo. Imam, naravno. Taj tim ljudi me prati već godinama i kažem, dosta je to ovako može biti lako za vidjeti sad nekih 30 stranica i reći pa to je lagano za napisati. 30 stranica su stranice jednih godina analiza, utvrđivanje stanja i nalaženje rješenja. Kojim vrlo često smo se znali naći u situaciji da smo čak imali i oprečna neka razmišljanja, ali dijalogom i svim tim stvarima mi smo došli do zajedničkih rješenja. I stvorili nekakav početni kostur koji je nastao u tom jednom timu od pet ljudi koji su, ajmo reći, stranački moji kolege, ali smo se polako počeli nadodavati. Ono što je meni bila intencija od početaka je da što manje pričamo o strankama, a da što više zapravo pričamo o kvalitetnim ljudima. Dakle, ja sam se u ovih godinu i pol dana našao sa svim ljudima koje smatram, još se moram naći sa dosta njih koje smatram bitnim zapravo za razvoj grada Našica. I pritom ja uopće nisam razmišljao o njihovim političkim razmišljanjima, nego sam razmišljao o tome kako oni vide ovaj grad za 10 godina. To je bilo moje osnovno pitanje s kojima sam razgovarao. Tako da sam se našao sa čitavim nizom ljudi, ne bih htio imenovati, koji su mi itekako dali i utkali dio sebe u ovaj program. Što se tiče političkog dijela, jasno da su se tu stvorila jednostavno još dvije stranke nama bliske u Našicama, uz SDP, to je HNS i HSS, ali kažem, ja bih stvarno volio da taj politički dio stavimo sa strane, jer ne možete biti gradonačelnik jednoj političkoj opciji. To smo imali do sada. 20 godina ja mislim da je dovoljan dokaz da razmišljanje da gradonačelnik treba biti gradonačelnik samo jedne političke opcije, da je to sasvim dovoljno da kažemo o tome ne. Onaj ko misli biti gradonačelnik može biti samo gradonačelnik svih.
I to je moja zapravo intencija koja je od početka stajala. Gradonačelnik svim građankama i građanima grada Našica. Ali s druge strane, gradonačelnik da bi provodio sve to što si je zacrtao, mora imati podršku i u gradskom vijeću. Dakle, ne može biti, recimo to tako, sam mora imati i u tome dijelu dobru bazu, recimo to, ali ljudi koji će prepoznati ono što želi i podržati ga. Ali to je dobro. Svojevrsno oni su ujedno i način koji mogu kontrolirati zapravo gradonačelnika. Pa ste, vi dibirate izvršnu vlast. Prednost toga je zaista da vi dobivate čovjeka koji može raditi puno i ima određene ovlasti veće nego što je imao do tada. S druge pak strane, može vam se desiti da izaberete nekog i pogrešnog. Mi smo imali slučajeve velikih gradova hrvatskih u kojem su došli ljudi koji su eto populistički u tom trenutku bili zanimljivi, pa čak su i kupovali jer su bili financijski moćni, da sad ne je naveden točno i grad koji je na moru, ali koji je vodio pogrešnu politiku i zapravo bacio taj grad korak unazad. Tako da je uopće ne razmišljam o tome ko će mi sjediti u gradskom vijeću. Naravno da ću tražiti podršku. Naravno da ću gledati prvenstveno podršku svojih ovih triju političkih stranaka koje sam naveo. Ali ja ne vidim razloga zašto ja ne bi mogao surađivati sa svima koji žele dobro gradu i kroz koji se mogu uklopiti sa mojom vizijom razvoja grada Našice. Da sad ovo napravimo krug i povežemo ono prvo pitanje ili drugo sa ovim pred kraj. Rekli smo da vas građani prepoznaju, da imate jako dobru komunikaciju u onome dijelu liječnik pacijenti. Mislite li da ćete dobiti dobru podršku od njih, da su građani Našica spremni mijenjati političku vlast, napraviti taj krug? Ovako, što se toga tiče, ja bih volio odmah reći, ne želim biti populista. Ne želim da me moji pacijenti biraju. Želim da me biraju na osnovu mog programa. Mm-hmm. Moj program će biti dostupan i na stranicama internetskim i na Facebook profilu. Ne želim da me gledaju na takav način. Želim da me gledaju sada ovog puta kao čovjeka koji jednako kao što je sa žarom, strašću, ali i razumom vodio, bio liječnik i vodio njih kao pacijente prema ozdravljenju. Tako želim da shvate da se na isti način pripremam da bi bio gradonačelnik. To prihvaćamo, ali nemojte glasati za mene zato što sam vas operirao. To je pogrešna politika i to je pogrešno razmišljanje i baš se protiv toga i borim. Nemojte glasati za mene ako mislite da time vraćate meni zato što sam ja bio liječnik. Kao liječnik ću vas ja uvijek voditi. Mene ne zanima, ja zaista ne znam od kao liječnik koliko sam ja imao pacijenata iz nekih političkih opcija ili svjetonazorskih opcija. To je jednostavno drugo. Ono što je zapravo mojim građanima jako bitno uvijek to pitanje, i često me sretno samo kažu: joj, doktore, a šta ako vi odete u politiku? Ko će nas liječnik? Kud nema liječnika? Sam ja to htjela pitanje. Da, to je uvijek to. Ja definitivno ne mislim otići iz svoje liječničke branše. Mi govorimo o gradu koji je manji od 26 stanovnika. Tom gradu samo treba jedna dobra vizija i dobar tim ljudi. I netko ko može to voditi. Znači, treba jedna stručna osoba koja to može voditi. Ne tako da će sjediti tamo, ne tako što mora obilaziti sve svoje, kako oni kažu, političke baze, nego neko ko će raditi na tome da sada je zadatke koje se moraju ostvariti. Ja ne mislim da je problem zaposlenika gradskog grada, trenutno općine, jel? Da kod njih postoji problem. Tamo postoji isto dobar tim ljudi koji može provoditi jako dobro sve ove programe i sav ovaj plan ideje koji postoji. Ja mislim da je bio samo problem vođenja. Vođenja, jer je jako teško voditi ako imate stranku koja vas usmjerava i koja vam govori ovo smiješ, ovo ne smiješ, ovog moraš zaposliti, ovog ne moraš. To je pogrešan način zapravo razmišljanja. Tako da ja svojim uvijek pacijentima kažem da se ne moraju brinuti. Definitivno da ću ostati i dalje kirurg, a da ću ovo obnašati kao volonter, jer mi je to iznimno čast i ponos. Sve ono slobodno vrijeme koje sam možda posvećivao sportu, malo trčanjem, jer ja jako malo spavam. Ja vam spavam 4 do 5 sati, u pravilu vrijeme provodim čitajući knjige, sport, društvo i sve to. Ok, morat ću se održati tih nekih stvari. I udebljati se kao svi političari. Pa dobro, malo me korona smanjila kilažu, malo nekad se udebljam. Pa dobro, ako je to najveći grijeh, evo priznajem svojim
priznajem da ću eto možda malo se odebljati. Šalu na stranu, bojite li se da ćete se možda razočarati u politiku općenito? Zvučite mi dosta entuzijastično. Došla mi je u glavu primjer jednog liječnika s područja naše Osječko-baranjske županije, čovjeka sa, reći ću to tako, velikim iskustvom, koji također nikada nije napustio svoju liječničku struku, ali se dosta dugo godina bavio politikom. Nedavno kada sam ga vidjela nakon što se povukao iz politike, je rekao kako se preporodio i kako ne zna što mu je bilo da uopće ide napraviti taj korak prema politici, da je njegov liječnički poziv milina. Pa liječnički poziv definitivno da je milina, a ulazak zapravo u politiku je definitivno ulazak u jednu arenu u koju ako ulazite morate znati i šta vas čeka. Da. Možda sam ja sa tim vašim prijateljima čak i razgovarao, ne znam. Poprilično mi je poznata ta priča, ali ne bojim se razočarenja. Gledajte, u životu sam, nažalost, i kroz neke osobne stvari puno puta imao i uspone i padove. Puno puta sam imao ljude na koje koji su se oslanjali na mene i koji kad sam se prvi put ja oslonio su me razočarali, a i one ljude koji jednostavno niste računali, da, a koji u nekim najtežim trenucima su stali uz vas. Znači, svako od nas ima neku svoju priču, ali ne mogu se razočarati kad sam od početka rekao idem u ovu političku utrku, idem ponuditi građanima grada Našica dobar program, dobre ideje, idem im ponuditi svoje usluge, svog angažmana koji sam imao u liječničkoj struci sa istim entuzijazmom, žarom, kako ste sami rekli. Idem im to isto ponuditi i u politici. Ako oni misle da je to ne treba i ako oni misle da ovih 20 godina razvoja Našica dobro i glasaju za nekog drugog, pa oni su mene zapravo rasteretili. Da. Znači, ako tako gledam, a ja tako i gledam ovu političku utrku, ne mogu me razočarati, dalje ću ih voljeti. I bio gradonačelnik, ne bio gradonačelnik, ljubav i dalje ostaje između mene i mojih sugrađana. Samo što će u tom slučaju, ako ne budem gradonačelnik, možda moja žena biti malo sretnija. Da, dobro. Win-win situacija, rekla bi. To bi bilo win-win. Da, definitivno. Hvala vam lijepa na gostovanju na Osječkoj televiziji. I evo, blizu su izbori. Vidjet ćemo hoće li ova vaša vizija biti prepoznata. Hvala vam lijepa. Poštovani gledatelji, došli smo do kraja i ovoga izdanja emisije Naš grad. Hvala i vama što ste bili uz vaše male ekrane i vidimo se za tjedan dana. Doviđenja.